kolegice i kolege, i ja ću se složiti sa kolegicama koje su prije mene rekle da je usklađivanje sa europskim standardima i europskom praksom dobro, to će učiniti naše akademsko nazivlje odnosno akademski stručni naziv i akademski stupanj prepoznatljivijim u Europi i prihvatljivijim, dakle samim time olakšat ćemo proces nostrifikacije itd. i naravno da je ovaj zakon trebalo osvježiti, praksa je pokazala da postoje određeni nedostaci odnosno ono što bi trebalo popravljati i ono što gdje smo malo zaostali za ostatkom Europe, posebice raščišćavanje konačno to između stručnog, sveučilišnih itd. ali također postoji još jedan veliki problem, a to je da naši poslodavci i dalje ne razlikuju u potpunosti sve razlike odnosno specifičnosti nazivlja, ali nisu tu problem ni zakonodavci koliko je problem javna uprava koja također to ne radi. Jer realno govoreći kakva je praksa u zapadnoj Europi, možemo to tako reći, jest da vam je bakalearat, odnosno bakalaraus, oprostite na izgovoru, sad uvijek mi se lomim jezik oko tog naziva, vam je dovoljno ukoliko želite raditi, apsolutno to je prvi stupanj, to bi čak izjednačili sa onim našim prijašnjim četverogodišnjim stupnjem. No naši poslodavci u pravilu ne prepoznaju taj prvi stupanj, odnosno ne prepoznaju prvostupnike i u pravilu traže magistre. Magistra u razvijenim tržištima rada, odnosno magisterije, opisuju samo ljudi koji imaju ili veće ambicije u smislu akademske karijere jednoga dana ili oni koji ganjaju, ajde recimo to tako, neke veće akademske statuse, statuse predavača i slično, dakle oni koji se uz posao bave i predavanjem, pisanjem stručnih članaka i slično. Dakle, vrlo je rijetko to da vam poslodavac traži stupanj većeg od prvostupnika, ako ga imate to vam može biti plus, ali svakako nije nešto što je traženo, odnosno nešto što je pod normalno da morate imati, odnosno nije minimum. Druga stvar koju želim problematizirati ovdje jest stupanj sveučilišnog specijalista, odnosno to je članak 6 zakona. Taj sveučilišni specijalist, o tome sam više puta govorio za ovom govornicom, je svojevrsni Frankenstein našeg akademskog nazivlja. Tako nešto ne postoji u bolonjskom sustavu, niti u bilo kojem drugom sustavu, osim u našem. I tu dolazimo do jako velikih problema. Dakle, ja razumijem da je naš sustav inzistirao na tome da morate imati vertikalno napredovanje, a ne horizontalno, ali moramo biti u tijeku s vremenom, moramo shvatiti da horizontalno napredovanje također postoji i da vam niko ne može zabraniti ako vi to želite da imate 10 magisterija ili 10 prvostupnih studija. Sveučilišni specijalist je neka karika koja nedostaje između doktorata i magisterija kakvog danas poznajemo. Jer jednostavno ako idete i bilo gdje u svijet, vi nemate kako prevesti taj naziv. Znači to nije magisterij struke, to je nešto više, a nije ni doktorat. A nije ni magisterij znanstveni jer to više ne postoji. E pa sad ja bih volio znati što je to. I zbog sebe koji imam takav naziv, ali i zbog drugih kolegica i kolega koje su završavale takve studije i koje smo se zapravo našli u nekom neobranom grožđu. Dakle, mi smo upisali, barem ja sam upisao studij koji je trebao biti izvođen prema magistarskom programu, odnosno na kraju studija dobili bi magistarski naziv. No, u međuvremenu, iako je dopusnica izdana, sad to je komplicirana priča da ne opterećujem niti političku, niti širu javnost, došlo je do rješenja takvog da je ministarstvo odlučilo da ćemo uvesti taj neki međustupanj. A taj međustupanj na kraju nije ništa. Jednostavno nemate ga kako vrednovati. Znači ja sam vrlo nesretan zapravo sa tim člankom 6 jer i dalje sve ljude koji završavaju sveučilišni specijalistički studij ostavlja negdje između. I u kontaktu i sa više zemalja, izvan Europske unije i u Europskoj uniji jednostavno ne prepoznaju tako nešto. Dakle, kažu morat ćete to prevesti kao magisterij uz najbolju volju, a što je opet, ako ćemo uzeti
po našem sustavu degradacije jer ste opet nešto više, a ne možete biti doktori jer to nije doktorat. Dakle, vrlo jedan zrakoprazan prostor i jedna frankenštajnska, ja bih to rekao, tvorevina koju nismo do kraja promislili i koju sad dalje ostavljamo na životu unatoč tome što smo evo govorili da je ovaj zakon predstavlja usklađivanje sa praksom i potrebama vremena. Ako usklađujemo sa praksom i potrebama vremena, onda smo trebali ponovno razmisliti o tome što sa ljudima koji su završili postdiplomski studij, bilo specijalistički, bilo sveučilišni, a dakle kako oni mogu nastupati na tržištu rada, ne samo hrvatskom, nego i šire. I dok taj problem ne riješimo, nažalost, bojim se da nismo napravili ono što smo trebali. Jer ovo je relativno kratak zakon, dakle on samo se referira na potrebe tržišta, na ono što smo već detektirali kao eventualne probleme ili što je trebalo poboljšati. Po meni ovo je definitivno jedno područje koje je trebalo dotjerati i konačno riješiti tu vječitu dilemu što su to stručni, odnosno sveučilišni specijalisti. Budući, kažem, nisu magistri, jer su više, postdiplomski su, a nisu niti doktori znanosti. Prema tome, mislim da je u naš sustav treba unijeti više fleksibilnosti u tom smislu da horizontalno napredovanje, usavršavanje treba postati praksa, a ne iznimka, posebice u situaciji na tržištu rada u kakvom se danas nalazimo, gdje vam je cjeloživotno i akademsko napredovanje i usavršavanje, dakle ne samo usavršavanje kao što smo imali do sada potreba, pa čak i poželjna stvar. Dakle, ljudi koji imaju više magisterija ili više prvostupnih ili više završenih prvostupnih studija su više na cijeni nego oni koji su napredovali horizontalno ili se specijalizirali samo u jednom području. Kada tome pridodamo i interdisciplinarne studije i interdisciplinarnost postaje također odlika potreba i modernog tržišta rada, ali i modernog akademskog napredovanja i rada, tada to postaje još aktualnije. Zapravo ono što bih volio vidjeti od drugog čitanja od strane ministarstva je konkretni odgovori što ćemo sa tim sveučilišnim specijalističkim ili stručnim specijalističkim studijima, kako ćemo prevoditi to nazivlje ako u ovakvom obliku koje kažem opet je na neki način oktroirano frankenštajnski jer ne postoji niti gdje u svijetu koliko sam ja mogao naći, kako ćemo ga prevoditi i kako ćemo zapravo onda na kraju dana i akreditirati studije koje provode, odnosno institucije koje provode takve studije. Po meni to bi trebali biti magistarski studij, možda jednogodišnji prilagođeni program ako idete na njih nakon jednogodišnjih studija, ovisno opet o struci, možete struku mijenjati, neke mogu biti komplementarne i tako dalje, ali mislim da ovo rješenje koje sada postoji je, ako ne mogu reći da nije dobro, onda je barem nedorečeno. Prema tome, da završim, što se tiče usklađivanja sa potrebama zajedničkog tržišta, odnosno prepoznatljivosti diploma i akademskih stupnjeva stečenih u našem obrazovnom sustavu, to svakako pozdravljamo, voljeli bi da su i ove nedoumice bile riješene konačno, jer ovo nije problem, znači ovaj članak 6, odnosno sveučilišni specijalistički studij, nisu također problem koji postoji od jučer, nego je to nešto što nas muči već jedno vrijeme i voljeli bi da smo konačno u ovom zakonu vidjeli neko rješenje ili barem pokušaj istog. A prema ovome na kraju sve ostaje isto i gdje smo, opet nigdje, kao što smo bili do sada. Hvala.